Na području općine Vogošća živi oko 150 Roma, od kojih je 40 djece, a školu koju posjećujemo pohađa samo 3 učenika romske nacionalnosti. Nejednak pristup obrazovanju je možda i korijen svih njihovih problema. Njihovi roditelji ne puštaju najviše djecu, nemaju odakle. Znači, nemaju sredstva, nemaju mogućnost, nemaju za knjiga, nemaju da im pošalje za užinu, nemaju da je obuku. U cilju rješavanja problema nejednakog pristupa obrazovanju i malog broja djece pripadnika romske populacije koja pohađaju nastavu, u školi Mirsad Prnjavorac u Vogošći se provodi projekat Kaži stop neznanju i diskriminaciji. Kroz edukativne radionice i promotivne aktivnosti, ovaj projekat ima za cilj uključiti grupe romske djece u nastavu, ali i njihovih roditelja u aktivnosti škole i lokalne zajednice. Pored uključivanja što većeg broja romske djece u nastavu, ovaj projekt ima za cilj suprotstaviti se diskriminaciji romske ili bilo koje druge manjinske populacije u školi i zajednici. Mi smo željeli da naši učenici u našoj lokalnoj zajednici, u našoj školi, svi učenici, bez obzira kojim manjinama pripadaju, mogu da slobodno govore svojim jezikom. Željeli smo da im damo podstreka i drugim učenicima koji se ne upisuju u škole da dođu i da se upišu u škole. Pogotovo ovdje govorimo o Romima. Naziv našeg projekta jeste upravo Stop neznanju i diskriminaciji, jer smo svjesni da je romska populacija zbog svog neobrazovanja, zbog neznanja, da je gurnuta na samu marginu ovoga socijalnog općenito društva. Mi želimo, znači, time poniknuti kod njih i aktivizam da se uključe u našu zajednicu, znači općenito i ovaj rad školskih organa, odnosno vijeća učenika. Kod roditelja želimo pak razviti svijest da se uključe u vijeće roditelja. Međutim, prioritet nam je bilo svakako da razvijemo jednu svijest kod ovih učenika o važnosti njihovi, da se izjašnjavaju o svom identitetu. Kroz ovaj projekat vrlo nam je važno da nestane na neki način skrivenih Roma, da se Romi izjasne kao Romi i da prihvate u potpunosti svoj identitet. Mi najviše smatramo tu svoju grešku, jer ako neko nema pravo i nije, kako da kažem, dobrodošao da se izjasni po svom nacionalnom pitanju, onda je to greška zajednice. Zašto ta zajednica nije omogućila da se taj čovjek osjeća slobodno i onaj prijatno da kaže kojoj nacionalnoj strukturi pripada? U ovoj školi planiraju napraviti priručnik koji će djeci, ali i roditeljima pomoći da prepoznaju situacije u kojima su diskriminirani. Ili pak oni koji vrše diskriminaciju druge i reći ćemo drugačije djece. Dok priručnik ne bude gotov, o ovim temama se sa učenicima razgovara na odjeljenskim zajednicama. U okviru našeg programa mi ćemo na časovima odjeljenskih zajednica od 4. do 9. razreda realizovati teme koje su posvećene različitostima. Planirali smo da realizujemo po 2 teme, još 2 časa, znači odjeljenske zajednice, gdje ćemo sa djecom razgovarati o različitostima, o poštivanju, međusobnom uvažavanju, o stereotipima, predrasudama. Pa mi često razgovaramo o diskriminaciji, često se susrećemo s tim pojmom i u općenito u životu, a i u školi. Često smo razgovarali o tome kako ne trebamo diskriminirati ostale učenike i kako smo svi isti. Pored učenika, nastavnika i lokalne zajednice, roditelji su neizostavan faktor u ovom projektu, što znači da bez njihove saradnje i njihovog uključivanja ne bila moguća ni realizacija ovog projekta. Zajednički nam je cilj, nama i roditeljima, stvoriti kvalitetno okruženje u kojem će se sva djeca odgajati i obrazovati, znači bez obzira na razlike i odakle potiču.
Pa mi smo planirali uz pomoć Vijeća roditelja organizovati radionice u koje ćemo uključiti sve naše roditelje. Znači svih 882 roditelja koja imamo u ovoj školi smo planirali obuhvatiti ovim radionicama. Znači roditelji trebaju odgajati i učiti svoju djecu da uvažavaju druge, da prvenstveno ukazuju djeci da ne postoji rasna ili neka nacionalna diskriminacija. Trebaju učiti svoju djecu da zaobilaze te stereotipe. Odnos prema slabijima, odnos prema manjinama ili jednostavno odnos prema onima koji ne izgledaju i ne misle na isti način kao mi je ogledalo naše zajednice. A ako je slutiti prema onome što se dešava u našoj zajednici, ako je slutiti iz načina na koji se djeca, ali i odrasli ponašaju prema neistomišljenicima ili onima koji se odbijaju konformirati sa ostatkom društva, iz ogledala nas trenutno promatra zla vještica. Važno da idu sve djeca u školu zato što kasnije onak nema posla poslije, da se obrazuju, da znaju čitat, pisat, matematiku. Sva djeca moraju da idu u školu da bi nešto postigli. Kad ne bi ošla u školu, ne bi ništa ni postigli. To je cilj.